Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem u svoj dom unosim dašak ljetnog duha. Pa ako vas zanima cijeli proces nastajanja mog ovogodišnjeg ljetnog uređenja, kliknite pauzu, napravite si omiljeni napitak, udobno se smjestite i uživajte u videu. Svako svoje novo uređenje ja započinjem s uklanjanjem prethodnog u većoj ili u manjoj mjeri, ovisno o tome hoću li u sljedećem koristiti neke elemente prethodnog. To naravno pod uvjetom da već otprilike znam kako će to sljedeće izgledati, ali najčešće se dogodi da ne znam i zato mi je baš nekako potrebno da sve raščistim i krenem iz početka, doslovno kao da imam čisto platno na kojem krećem slikati neku novu sliku. Eto, tako ja to doživljavam. Sve naravno kreće od neke inspiracije i super je kad je ona jednovrsna i jasna, ali ove godine sam ih imala toliko da mi je u glavi bio pravi kaos. Jedino što sam zasigurno znala je da ću koristiti lavandu i plave hortenzije. To je nešto čemu ne mogu doljeti i čim krenu cvjetati, ja jedva čekam da ih poberem i dovučem doma kako bi mogla uživati u pogledu na te predivne cvatove i očaravajuće boje što je duže moguće, ali problem je bio kako ih kombinirati s drugim elementima koje sam također silno htjela gledati oko sebe ovog ljeta, jer bez obzira na to što im je zajedničko da su svi ljetni, kontekstualno su ipak međusobno različiti. Ja sam naime ovog ljeta htjela u svom domu priličiti i malu plažu, i ljetno ladanje, i žitno polje, i lavandu, i hortenzije. Jasno vam je valjda i samima da bi to sve zajedno bio jedan mali cirkus ako se ne bih skulirala, pa rekao ajde idem prvo krenuti od onoga što imam od ukrasa, pa ću oko toga graditi foto vizuale, ali opet kako se nisam mogla sama sa sobom dogovoriti, nisam ni bila sigurna što ću uopće koristiti, da li kromirane elemente, staklo ili drvo, iako me je nekako najviše vuklo na staklo, ali izvukla sam i sve ukrase koji mi spadaju pod ljetnu kategoriju, tako sam ih naime organizirala po kutijama. Pogledala sam kao i uvijek svoja videa ljetnih uređenja prethodnih godina da vidim da li mi je što promaklo i za dodatnu inspiraciju, pa sam se sjetila još nekih elemenata koje u međuvremenu, dok ih ne koristim, držim kao dekoraciju iznad kuhinje. Tu se uglavnom nalaze žičani ukrasi i to mi je nekako najviše sjelo da bih mogla koristiti u ovogodišnjem uređenju. I to mi je zapravo zaokružilo viziju i tad sam se konačno i odlučila koje ću fotografije koristiti, odnosno oko kojih ću graditi tu svoju viziju. Tako da sam još samo trebala skoknuti do fotokopiraone da mi isprintaju te moje odabrane fotke i mogla sam se baciti na uređenje. Dalje je sve teklo glatko jer sam odlučila graditi male tematske cjeline prema fotografiji koja će ih odrediti, igrajući se sa žičanim elementima i birajući iz dekoracija koje imam one koje će se u istu najbolje uklopiti. Pronašla sam tako čak jednu školjkicu za koju nisam baš sigurna kako se našla u kutiji. Mislim da smo ju jednog ljeta kupili od dječice koja ih onako, znate, prodaju na šetnicama na moru, ali je nikad nisam koristila i ne sjećam se da sam je ja uopće ovdje stavila. Evo, ali sad mi je tako savršeno došla i to zajedno s prekrasnim svječnjakom od bračkog kamena kojeg sam dobila od svoje jedne drage bivše kolegice, ali moram priznati da me najviše radovalo što sam mogla iskoristiti morem isprane grančice koje zapravo već neko vrijeme skupljam na moru. Već sam vam to
pokazivala. Zapravo svaki put vam pokažem. Kad se vratimo s mora, uvijek bi poneku izvadila iz torbe za plažu i sad su se pokazale glavnim dekorativnim elementom i baš sam bila sretna zbog toga. Znate da vas to uvijek podsjeća na more, točno znate gdje ste koju skupili. I tu su pomogli i konopi koje sam baš bila kupila za jedno od mojih prethodnih ljetnih uređenja. Oni su isto baš lijepo zaokružili temu, a opet sve je tako jednostavno. Staviš konop ili grančicu u vazu i eto ti ukrasa. Za lavandu i pšenicu sam dvojila da li da ih uglavim u ovaj koncept ili da ostavim ovako prazno, ali sam se ipak odlučila da se uklapaju uz ozračje fotografije na kaminu, dok me fotografija s druge strane potpuno inspirirala za svječnjak kojeg sam osmislila od drvene posude koja mi je zapravo slučajno ostala baš na tom mjestu na vitrini. Naime, kako sam doma imala oblutke, koje inače koristim za kupku, odnosno za masažu stopala, sjetila sam se da bih posudu mogla napuniti njima i jednostavno na njih samo položiti lučice. A one su se toliko dobro uklopile s kamenčićima da se gotovo niti ne primjećuju, a zamislite samo kako će to dobro izgledati navečer kad se upale. Eto. I sama sam se oduševila idejom i bila sam jako zadovoljna kako je ta strana dnevnog boravka ispala. Eto, baš savršeno zaokružena s tim. U istom stilu sam uredila i drugu stranu dnevnog boravka. Doduše, ovdje sam odabrala fotografije s malo više plažnog ozračja, ali su se i tu dobro uklopile vaze s grančicama i konopom. Blagovaonica je konačno bila mjesto gdje sam smjestila hortenzije i ostatak lavande, pomiješane sa pšenicom naravno, pa zato što mi nije odudarala, a pratilo je temu sve skupa, s tim da ovdje nije bilo ništa morskoga, osim nadstolnjaka u morsko-plavoj boji. Šećer za kraj, kuhinja, koji se sad posebno veselim od kad sam i u nju stavila okvir u kojem mogu izmjenjivati fotografije, a osobito mi je izazov pronaći neku koja će pružati iluziju pogleda kroz prozor, što nije baš lako, osobito kad ih ima toliko predivnih, pa se ti odluči samo na jednu i to još u žurbi, znači teško, ali eto, u brzini je odabir pao na ove dvije i bar mi tu nije dugo trebalo da se odlučim jer, mislim, kao da vam treba objašnjavati zašto. Uz ovo plavetnilo mora se savršeno uklapalo
još malo hortenzija, a čak i sve ostalo u kuhinji, tako da nisam tamo ništa više micala, osim kokice koja se pokazala suvišnom i to je bilo to što se tiče kuhinje. Zaboravila sam bila na jastučnice, pa sam još i njih stavila. Naravno da sam i njih odabrala u morsko plavoj boji i to je bilo to. Ja sam bila gotova sa svojim ljetnim uređenjem i moja misija je bila ispunjena. Udahnula sam ljeto u svoj dom i okružila se s predivnim, inspirativnim motivima koji će me ispunjavati ljetnim duhom, a bit ću još sretnija ako sam i vas usrećila, pa makar samo gledanjem ovog videa, ako već sami ne običavate uređivati svoj dom sezonski ovako kao ja. Hvala vam također i što ste tu i što ste ostali do kraja ovog videa. Hvala vam na javljanju i što ste tako divni. Ja vas zaista jako volim. Novima želim dobrodošlicu na kanal, a pozivam vas svih i da mi se pridružite na Instagramu jer tamo sam svakodnevno prisutna i tamo mi se možete javiti porukama i slati mi fotografije. I to je to. Do sljedećeg videa vam šaljem puno toplih zagrljaja, pusica i puno vas pozdravljam. Bok!